Taj Kovačić, može li to primiti Mateo? Šut Peričića, pogodak, Hrvatska vodi. 1:0, izgledalo je na trenutak da je to bilo malo prekomplicirano, ali na kraju su naši imali sreće, ta se lopta odbila i vodi Hrvatska. Evo prvog pogotka u toj postmundijalskoj eri i nema više crne mačke Portugala, barem što se tiče toga da im nikad nismo dali gol. Led je probijen u petoj međusobnoj utakmici. Opet idu na kreaciju domaći, novi centar, šut i 1:1. Pogodak, čovjek koji večeras igra 100. utakmicu za portugalsku reprezentaciju. Pepe je zabio i kao što je bio slučaj kod Ivana Perišića. I Pepe zabija nakon što je pogodio u posljednjoj utakmici na svjetskom prvenstvu, ono s minifinala protiv Uruguaja u kojoj je Portugal ispao. Pepe zabija sada i protiv Hrvatske. 7. pogodak Pepe u 100. nastupu za portugalsku reprezentaciju. Vaše dojmove nakon? Pa nismo očekivali neku ljepotu večeras s naše strane. Igrali smo koliko smo mogli u ovom trenutku. Portugal dobra momčad, brza momčad, opasna momčad. Možda nije bio dovoljan posjed lopte kako smo mi naučili. Drugo prije je bilo malo to bolje, ali nije bilo opasno po golu Portugala. Sve u svemu dobro. Napravili smo 16 igrača igralo, 6 zamjena. Ovo je ono što ja hoću, da vidimo gdje smo, što smo i na koji igrači možemo računati. I trebamo to raditi dalje. Dakle, ono što je nama glavni cilj, europsko prvenstvo, i ovo su te stvari za koje se mi spremamo. Kako ste zadovoljni novim igračima? Pa ne mogu ja donositi sud nakon pola sata ili poluvremena što je neko odigrao. Treba više vremena, ti igrači zaslužuju našu pažnju. A na njima je samima sve, da li će se izboriti, da li će biti s nama ili ne, kroz ovakve utakmice. To je to, ali ne mogu sad ja donositi sud nakon jedne utakmice. Prvi gol, konačno smo zabili protiv Portugala i prekinuta jedna ne baš uspješna tradicija. Dali smo lijepi gol, to smo imali vrijeme 3 situacije, 3 šuta i to je bilo sve s naše strane, čini mi se, što tiče šuteva po golu. Lijepi gol, smo primili gol iz kornera. Možda to je nama opet stara boljka, ti prekidi, moramo ih popraviti. Ali u tom momentu videa je bio zeljen pa nije mogao reagirati, pa je to bio peh. Ali i nekim drugim situacijama bilo malo sreće za nas, sve u svemu. Zadovoljni smo, odigrali smo utakmicu prvu koju smo igrali sad nakon svjetskog prvenstva i koliko je to bilo moguće, smo odigrali dobro. Situacija s Vidom? Ne znam, evo čekamo sad nalaze iz bolnice, žao mi je da se on ozlijedio. Nadam se da nije ništa opasno, ništa puno. Kreće Liga nacija, gostovanje u Španjolskoj. Evo, ovo je bila dobra priprema i neke stvari će malo promijeniti, malo i sastav i krećemo u borbu za bodove. Hvala.